u centru operacija superheroja. I tada sam shvatio, to je bio zlikovac Super Slider. Pa, ako misliš da je to čudno, pogledaj ovo. Molim, što je dobraga to? Klan korporacija želi da sudjelujemo u Superbots turniru protiv zlikovaca. Ovo nema nikakvog smisla. U uredu gospodina Kinga. Max, jesi li poslao pozivnice za turnir? Da, gospodine, pozvani su i heroji i zlikovci. Samo što? Zar nije riskantno održati turnir između njih, što ako heroji ne pobjede? Ne postoji ta opcija. Heroji moraju pobjediti. Takav je plan. Želim da budu samouvjereni. Da se već osjećaju poput pobjednika i zato želim da se pobrineš da sve ide kako smo zamislili. I nastavno s planom. Pozivamo vas da sudjelujete u turniru. To! Razbit ćemo ih! I da ih pustite da pobjede. Molim! Ovo je neka šala. Neću to dopustiti. Neću namjerno izgubiti. Ni ja! Idemo na turnir i razbimo ih. To! U hangaru Klan korporacije. I konačno dan koji ste dugo čekali. Danas ćemo prisustvovati prvom velikom Superbots turniru. Imam jako loš predosjećaj u vezi ovoga. Pogledaj ih, tako su samouvjereni. Da, sve je to vrlo čudno. Dok se pripremate za turnir, malo ću pogledati naokolo. Max, dugo se nismo vidjeli. Jesi li došao gledati natjecanje? Hej, banana, da, pa imat ćeš priliku vidjeti kako ćemo razbiti heroje. Šef je vrlo uzbuđen. Ali znaš da ne smijemo pobijediti, pročitao si. Da, jesam. Prezmiješno, da ih pustimo da pobjede. Ozbiljan si? Da, banana. Potpuno sam siguran. Mogu li te nešto pitati? Naravno. Pitaj. I zapamtite, fair igra. Ovdje se nešto zbiva. Kad uključimo ventilator, kore će poletjeti, pasti na tlo i natjerati Superbota da se posklizne. Da! Zbilja su skliske! Idemo, ne želimo da nas netko vidi. Kragu, oni žele varati, a nećete to napraviti. Pa, mislim da će sada stvari ići malo drugačije. Vrijeme je, dođi! Ne Iron Punch! Ne Iron Punch! Pobjedili smo! Jesi li vidio napad? Ne mogu vjerovati. Ni ja, Lucky, ni ja. Dobro. Čestita, Max. Sve je išlo po planu. Pa, gospodine, bilo je malo opasno. Mislim da netko nešto sumnja. Zato ćemo se pobrinuti kasnije. U svakom slučaju, superheroji su sretni. Da, savršeno. Osjećam se samouvjereno. Zato jer ti je kraj blizu.